some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. I'll wear your granddad's clothes. Svake kune pola uzme država. I za to mora položiti račun građanima. Nije svejedno, dapače, užasno je važno kako ih uzima i kako ih vraća. Učinit ćemo sve da Hrvatska bude dobro i pravedno mjesto za život, da se u Hrvatskoj dobro živi. O, to službeni auto. Je? Pozdrav. Pozdrav. Dobar večer. I nećemo iznevjeriti. Obećam to. $20 in my